Predsjednika vlade, ministra mora, prometa i infrastrukture gospodina Olega Butkovića, zamjenicu gradonačelnika grada Rijeke gospođu Sandu Krpan, gradonačelnika grada Bakra gospodina Tomislava Klarića, koju nam gospodin svima nudi ukoliko surađujemo s njime i želimo ići njegovim putem. Braćo i sestre, dragi hodočasnici, možemo reći da smo se okupili u Marijinome domu, u Marijinome Trsatu, slavimo vele blagdan, vele svetkovinu Marijina uznesenja. Svega vidljivoga i nevidljivoga i u jednoga gospodina Isusa Krista, jedino rođenoga Sina Božijega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga. Rođena, nestvorena.